Zamjenica župana Marina Medarić i pročelnica Upravnog odjela za socijalnu politiku i mlade Dragica Marač održale su redovitu tjednu konferenciju za novinare. Dakle, najprije ću vas izvijestiti, odnosno izvijestit ćemo vas o posljednjem kolegiju župana prošli ponedjeljak i najprije o čišćenju mora našim ekobrodicama. To je ugovor koji postoji od 1994. godine. Ove godine je istekao. A kako se onečišćenje mora ne može predvidjeti, tako je zapravo potrebno stalno održavati hladni pogon tih brodova, kako bi u slučaju vanrednog onečišćenja bile spremne za čišćenje. Znamo da su ovdje 4 tankerska terminala, da je tu industrijski pogoni, a i preko ljeta razno razne pojave u moru, onečišćenje mora, alge, cvjetanje, tako da ti brodovi uvijek moraju biti spremni. Da bi brodovi bili spremni, treba sufinancirati hladni pogon brodova, što znači plaće pomoraca. Po pomorskom zakoniku tu je i godišnji pregled i slično. Dakle, to je toliko o tome. Brodovi se sufinanciraju, znači Primorsko-goranska županija, Istarska županija i Ministarstvo zaštite okoliša i prirode. Tu je ministarstvo odlučilo dati 230.000 kuna po brodu, a isto toliko sudjelovat će i Primorsko-goranska i Istarska županija. Druga stvar o kojima smo vam htjeli pričati je izvještaj o radu turističkih ambulanti 2013. godine i isto tako pojačana služba Zavoda za hitnu medicinu. Tu se radi o 12 ambulanti po našim otocima i obalu i obali i hitne službe koja je prisutna na autocesti Rijeka-Zagreb. Uglavnom je djelovanje tih službi ocijenjeno zadovoljavajuće, pogotovo zato što znamo da se broj stanovnika u tim mjestima povećao u prosjeku 23 puta tijekom turističke sezone i normalno je da sudjeluje u svemu tome i Primorsko-goranska županija i jedinice lokalne samouprave iz onih sredstava koja turistička zajednica i članarine izdvaja za lokalnu samoupravu. I naravno tu su osim turista i vikendaši koji koriste usluge liječnika tokom sezone. Hoćeš takiti? Možem. Lijep pozdrav svima. Ja imam ugodnu dužnost da vas izvijestim da će danas biti na web stranicama županije objavljen natječaj za financiranje programa i projekata iz područja socijalne skrbi i samozapošljavanja mladih. Ono što je novina ove godine u natječaju je da osim ciljanih skupina kojima je do sada davala pomoć financijsku županiju, a to su bili mladi u riziku, invalidi, stradalnici Domovinskog rata, ovaj put imamo posebna sredstva namijenjena samozapošljavanju mladih, odnosno socijalnom zadrugarstvu i socijalnom poduzetništvu. Napravili smo dosta detaljne kriterije, koje će biti isto tako na web stranicama, gdje želimo da prijavitelji mogu nama razraditi svoju ideju, da vidimo točno koliko će biti obuhvaćeno korisnika, da vidimo koliko je to usklađeno sa strateškim prioritetima županije, a da bi mogli i svi kandidati u biti vidjeti i transparentnost odlučivanja kome ćemo dati sredstva do najvećeg iznosa od 50.000 kuna i do 50% sufinanciranja kompletnog programa. Eto, toliko od mene. Stojim na raspolaganju za pitanja dodatna. Ukupan fond je 470.000 kuna. Za sve, ne samo za zapošljavanje? Za sve, za sve. Evo, kreće danas, znači od danas je otvoren do 20. prosinca. Tri broda, tako je, za ovaj naš sjeverni Jadran, sjeverni dio, znači Istarsku županiju i Primorsko-goransku. A svaka županija ima svoje brodove. Županija naravno uz more. Evo, mogu vas još ukratko izvijestiti o kapitalnim ulaganjima u pomorsko dobro. Ove godine je predviđeno 1.580.000 kuna
i do sad je utrošeno oko 1.400.000, što znači još ovih 180.000 kuna koje su za podijeli, dali smo jedinicama lokalne samouprave koje su uputile zamolbu. Tu je Kraljevica za sanaciju obale u iznosu 32.000 kuna, zatim Lovran za sanaciju obalnog puta 70.000 kuna, isto tako na Rabu riva 30.000 kuna i plaža u Omišlju sa 8.000 kuna. Kako se možemo obratiti za projekt ribarskih luka? Kako mislite za projekt ribarskih luka, Dalija? To je projekt izgradnje ribarskih i uređenja ribarskih luka. I sad ne znam, zanima me u stvari do kolike realizacije je došao taj projekt. Pa gledajte, to je bilo, mislim da taj natječaj više nije otvoren. Mislim da je zatvoren prije otprilike godinu dana. I iz tog fonda je upravo sufinancirana izgradnja ribarske luke u Klenovici. To je ta prva faza koja je napravljena. Postoji druga faza o kojoj se sad razmišlja, međutim više neće biti sigurno nastavljena iz tog fonda. Ona je u potpunosti realizirana. Hvala.